Dobar dan, dragi gledatelji Prvog TV. Pred nama je vikend koji će obradovati sve mladence, vjerujemo ipak malo više mladenke. Pred nama je 7. sajam vjenčanja koji će se održati 25. i 26. ožujka u Herceg Etno selu u Međugorju. A više detalja otkriva nam organizatorica Dea Leko. Draga Dea, dobro nam došli. Dobar dan, dobro vas našla. Evo, tu smo par dana prije samoga sajma, je li sve spremno? To je teško pitanje. Uvijek počinjemo s ovim pitanjem. Pa je, poprilično je sve spremno. Sajam je pred vratima. Bilo bi logično da je sve spremno. Inače, ove godine sajam se najbrže rasprodao. Već nekoliko tjedana nemamo ni jedno slobodno mjesto na sajmu. A sad se više malo bavim ovim programskim dijelom sajma. Znači, cvjetne radionice, modne revije, hair and makeup show. Po prvi puta gostovanje organizatora vjenčanja velike tvrtke iz Zagreba koja organizira velika vjenčanja. Pa će doći malo i našim budućim mladencima ispričati kako se to radi, koje su to greške koje mladenke rade prilikom organizacije vjenčanja, da ih ne naprave. I u stvari svi oni koji su zainteresirani da to bude njihov poziv, moći će se prijaviti na toj radionici i u buduće sudjelovati u nekim njihovim edukacijama i imati zvanje organizatora vjenčanja. Tako da evo, upravo završavamo tu taj samu satnicu događanja i onda u petak izlagači ulaze u prostor, montiraju svoje štandove i sajam u subotu u 10 sati ujutro otvara svoje vrata za sve posjetitelje. Danas ćete nam, vjerujem, otkriti sve onako detaljno po satnici, ali evo, prije toga da se osvrnemo malo na sve ove godine ranije. Dakle, već je ovo 7. sajam po redu. Kako je to teklo kroz ovih 6 godina? Pa mogu sigurno reći da kao i svaka manifestacija, mi smo imali svoj proces rasta. Nismo sigurno prve godine nudili tu kvalitetu i ni sami sadržaj sajma koji nudimo sada. Prve godine sajam bio organiziran u Kosači u Mostaru, pa smo druge godine se odlučili za Etno selo jer je nekako bila lokacija koja je pružala sve na jednom mjestu, od smještaja, od jedinstvenog prostora u kojem se može održavati izlagački dio i sami događaj na sajmu. Pa smo se onda ipak odlučili vratiti treću godinu u Mostar kad se otvorio Mepas Mall. No međutim, u Mostaru smo bili na 5. katu pa je ljudima bilo ljeno se penjati gore. Oni vole da je to sve prizemno, da je to sve jako dostupno. I onda kako smo se treću godinu vratili u Etno selo, procijenili smo da je to stvarno idealna lokacija jer pruža sve na jednom mjestu i smještajne kapacitete i restoran i sami dio gdje je izložba sajma vjenčanja, odnosno gdje se izlagači imaju svoj izlagački dio i modne revije i događanja, tako da se tu smo i ostali. Neke prevelike razlike sad recimo od 3. do 7. godine i nema, osim što eto, nadam se da svake godine okupljamo sve kvalitetnije izlagače, da mladenci koji dođu na sajam mogu dobiti sve informacije na jednom mjestu i dogovoriti svoje poslove i evo, to je to, mislim. Svake godine radite i reklamnu kampanju, što ste pripremili ove godine? Je, svake godine smo radili reklamnu kampanju, ove godine smo izabrali Teo Zadro kao jednu domaću manekenku da bude zaštitno lice. I snimili smo to prije jedno 2 mjeseca u našem salonu vjenčanica koji je službeni sponsor Diamond Bride vjenčanice. I evo, okitili smo cijelu Hercegovinu sa Tejnim licem, to je to. Već nekad ranije vi ste rekli Hercegovina je onako baš plodno tlo za ova vjenčanja. Inače njeguju to tradicionalno vjenčanje, upravo vjerujem da ste iz tog razloga toliko godina u samoj ovoj organizaciji. Osim toga, svakako ima i veliki broj salona, tu ima stvarno brendova koji se mogu pronaći svugdje u svijetu. Koga ćete vi predstaviti ove godine na sajmu? Pa ove godine na sajmu imat ćemo standardnu ponudu. Ja kažem, tu su već postoje izlagači koji su postali standardni dio sajamske ponude. Tada naprosto sajam ne može proći bez njih. Tu bi svakako izdvojila Baku Spozu iz Ljubuškog i Čapljine, La Perlu iz Širokog i Mostara, Martina Arbana sa Vartex kao vjenčana muška odjela. Ove godine imamo Design by Thea Rajić, to je djevojka iz Mostara koja dizajnira vjenčanice i večernje haljine. Ko nam je u studiju, Andrea Zvona Design iz Dubrovnika koja isto predstavlja svoje večernje haljine. Pa znači Inova Dekor, Hedera kao cvjetni izlagači cvijeća, odnosno dekoracija vjenčanja, Leticija iz Zagreba, cvjećarka koja dolazi, ponuda prstenja, Zax, S&M, Seiko iz Širokog Brijega i tako dalje, tako dalje. Moramo nešto ostaviti ovoga posjetiteljima da i oni sami otkriju, ali u stvari mislim da ono nekako najkvalitetniji izlagači koji imaju veze sa vjenčanom industrijom svakako su dijelom izlagača na ovom sajmu. Što se tiče modela, s kime ćete surađivati ove godine? Pa i to je isto nekako standardizirana suradnja. To su imena koja se svake godine provlače: Vedrana Linardić, Ivana Irgić, Anastazija Đurić, Teja Zadro, Petra Dukić, Jelena Vukanović, znači djevojke koje su godinama kod nas nosile revije, uvijek jedna ispadne, druga upadne, tako nekih 10-12 modela.
Tako da i tu mogu reći da je to ona ponuda koju svaku godinu posjetitelji viđaju sa nekoliko novih lica. Do sada ste ugostili mnoge javne osobe. Tko će biti ove godine na sajmu? Pa ove godine će voditelji Modne revije na sajmu biti Ornela Vištica i Miroslav Škoro. I još jednom pozivam ovom prilikom sve gledatelje da dođu u subotu navečer u 20 sati na humanitarnu modnu reviju, koju će osim manekena i manekenki nositi osobe iz javnog života. Tu bi trebala biti gospođica ili gospođa Jovana, koja je direktorica Avaza, marketinga u Avezu, Zvezdana Stojaković, Gabriela Ključa, ona je blogerka koja se bavi kulinarstvom. Još nekoliko javnih osoba s kojima smo u pregovorima, ali mislim da u svakom slučaju zanimljiv program kao i svake godine što bude. Vi ste već ranije otkrili jedan detalj, jedan novitet za ovu godinu. Evo sad imate priliku malo reći više o tome. Organizacija vjenčanja. Da, pa je, organizatori vjenčanja, mislim, nemam što previše o tome reći. Najbolje da svi oni koji su zainteresirani dođu u subotu u 17 sati i u nedjelju u 15 sati pogledati njihove radionice. Znači, oni su profesionalni organizatori vjenčanja koji u stvari, meni se često znam dogodi da me nazove neko pa kaže, naš, moja žena ne zna šta bi radila, ona bi malo tako organizirala ta vjenčanja, mora li se ona javiti tebi? Pa da ti to nju malo uputiš. Ali mislim da je organizator vjenčanja jedno opsežno zanimanje i to je doista zanimanje kao i svako drugo. I to ne može neko raditi s kuće. To nije nekad kućna radinost. To je ozbiljan posao i mislim da je svakako dobro za one ljude koji se planiraju baviti tim poslom proći jednu određenu vrstu edukacije i na tom polju moći ponuditi što bolju uslugu i kvalitetu. Tako da je u stvari ta agencija koja dolazi iz vjenčanja, iz Zagreba, organizatori vjenčanja Weddings in Croatia, oni u stvari pružaju sve to i daju nekakvu podlogu ljudima što je sve potrebno imati da bi se mogli prozvati organizatorima vjenčanja. Znači ono od A do Ž, da kažem tako. Tako da u stvari svi oni koji u buduće budu željeli da to bude njihov poziv, neka se ovaj vikend pojave na sajmu vjenčanja, između ostalog, mislim ne samo mladenci, nego i oni koji se žele baviti time i onda će sigurno na jednom mjestu moći dobiti mnoge informacije u tom smislu. Do sada ste imali svaki put i humanitarnu akciju u sklopu sajma. Što ste do sada odradili, odnosno koga ste sve podržavali kroz ove godine i jeste li to odlučili i ove godine? Naravno, naravno. Pa evo, prve godine je to bilo sa udrugom Los Rosales, u stvari dom Los Rosales iz Mostara, koji udomljuje djecu sa težim retardacijama. Druge godine je bila Majčino selo. Treće godine je bila Mostarska bolnica, odjel porodništva i ginekologije. Četvrtu godinu je bila udruga Farmaden Hrkač. Mislim da smo s njima imali u stvari dvije godine suradnju, pa još jednom za Majčino selo. Ove godine smo se odlučili za udrugu Susret iz Čitluka. Uh-huh. Tako da će u stvari sav prihod od humanitarne modne revije, čije ulaznice se prodaju po cijeni od 5 maraka, biti donirane humanitarnoj udruzi Čitluk. Također bih htjela ovim putem naglasiti da je ulaz na sajam simbolične 2 marke, jer taj iznos isto doniramo u humanitarne svrhe udruzi Susret iz Čitluka. Vama je već poznata satnica za program i za prvi i drugi dan, uh-huh. Pa što nam možete otkriti onako po nekim važnijim događajima? Pa ja sam sve već otkrila. Šalim se, ne. Pa kao i svake godine imamo 4 modne revije. Znači i u subotu i u nedjelju će biti modna revija. Prva modna revija u subotu u 12, u nedjelju u 12.30. U subotu će biti još ta navečer humanitarna modna revija, nakon koje ćemo upriličiti vatromet u izvedbi pirotehnike Mirnovec. Popodnevna modna revija u nedjelju će biti u 17 sati i 30 minuta. 2 cvjetne radionice, jedne u izvedbi cvjetnog ateljeja Hedera iz Ljubuškog koji će prezentirati boho stil u izvedbi cvjetnih dekoracija, a druga cvjetna radionica će biti u izvedbi Leticije iz Zagreba koja će prezentirati luxury weddings. Prema tome svi oni koji žele imati luxury weddings neka se obavezno pojave na sajmu u nedjelju u 16 sati. Imat ćemo i svirku tamburaša sa tamburaškog sastava Ero u nedjelju u 17 sati, dok će u subotu u 19 sati grupa Good Times izvesti neki svoj kratki repertoar od nekih 15-20 minuta. I tako, u stvari cijela dinamika sajma je vesela i zanimljiva jer u svakom trenutku kad dođete na sajm tamo je neki moving, tamo se nešto događa na glavnoj pozornici i u stvari nijedno vrijeme koje odaberete za dolazak na svoj sajm ne može biti pogrešno vrijeme, samo dođite. Pa lijepo vam je taj poziv, ja sam i onako sama razmišljala koji ću točno dan, ali mislim da, da ću biti oba dana kad je već ovako bogat sadržaj. Još kad se kuma iz Njemačke udaje, morat ćeš oba dana. Još za kraj da spomenemo sponzore. Ne bi to baš tako bilo lako organizirati da nema podrške. Tko je vama pružio podršku? Apsolutno. Pa tu se naša ponuda standardizirala, što će reći da smo u stvari
jedna kvalitetna manifestacija kad već toliko godina za redom okupljamo jedne te iste subjekte u tom poslu. Znači Konzum, Jana, HT Eronet, Elektroprivreda, Central osiguranje, Diamond Bride vjenčanice, luksuzna vjenčanja Rent-a-car, koji jedini u Bosni i Hercegovini nude najam luksuznog Rolls Royce-a. Prema tome, svi oni mladenci koji se žele voziti kao kraljevi na svoj dan, neka se obavezno jave njima. Zdenka Makeup, novootvoreni VIP salon u centru Mališić, Vaf, naš službeni fotograf i naravno Herceg Etno Selo, sve ove godine naš domaćin koji je stvarno izuzetno naklon prema nama i ovim putem im se na tome zahvaljujemo. Hvala i vama što ste bili naša gošća. Sretno za vikend. Hvala vam i očekujemo vas kao posjetiti. Svakako. Evo, dragi gledatelji, i vi znate sve informacije, svakako i vi budite posjetitelji. Dakle, 25. i 26. ožujka održava se sam vjenčanje u Herceg Etno Selu u Međugorju. Budite i vi dio te priče.